Hazime, miris Časke se polako širi, ja mislim pripreme su nekako možda i završene, počelo se sa pečenjem ili kuhanjem, ali evo da kažemo nešto više, danas je 11. je li tako, Puračko Časkanje, ko se okupio, kako je evo izgledala organizacija? Pa što se tiče organizacijski, nama je ovo već ustaljena tradicionalna manifestacija, pa nam je dijelom i lakše. Destinacije, evo drugu godinu smo ovdje u ovom centralnom našem Puračkom parku, tako da evo i mjesto lijepo. Učesnici su, mogu reći skoro pa oni standardni učesnici koji budu, s obzirom da je pozivno, nama je želja da napravimo da bude, da se priprema danas 500 časki, ali nažalost tehnički i ovo nemoguće napraviti. Tu su udruženja, da ne nabrajam danas nepotrebno, ali uglavnom znači ovdje od nas iz Puračića, Sobčine, Lukavac, imamo evo Tarevce, tamo Modrića, imamo iz Brke, Brčkog, Banovića, Živinica, imamo uglavnom pokrivenu ovu Gračanice, gračaničko keranje, imamo i raznolikost udruženja, uglavnom ona udruženja koja vole da se druže, koja vole da uživaju u ovim i mirisima i okusima i svemu. Ono što je interesantno za ovogodišnje časkanje jeste da smo mi, evo, friško, znači sinoć dobili potvrdu UNESCO-a da se ova naša manifestacija uvrštena u prvo svečano obilježavanje Dana nematerijalne kulturne baštine UNESCO-a, koje je datum je uzet kao 17. oktobar prošle godine na konferenciji UNESCO-a, tako da još jedna svečanost, da kažem, u ovom svemu. Svake godine je po jedan korak, po jednu stepenicu više. Nadamo se da ova tradicija ostane, da živi i vjerujemo da će ostati da živi, jer Puračić ima tu svoju tradicionalnu dušu za ovakve manifestacije. Najprije čestitke, a evo i da kažem, dugo ste, jel tako, radili na tome da se prepozna Puračka Časka kao nematerijalna baština i da se ovako očuva i sama ta tradicija pripreme bosanske kuhinje? Pa jeste, dobro, Časka je ovdje u principu prisutna već možda i više od stoljeća, jer kroz istraživanje koje smo radili da bi upisali Časku na listu nematerijalne kulturne baštine, došli smo do tih saznanja i tako da, znači, nije to nešto što je od juče. Jedino što je kulturno-umjetničko društvo uradilo jeste da smo od 2010. kad smo započeli rad, onda smo uzeli da promovišemo Časku na svim izložbama, na svemu gdje god smo imali priliku, mi smo Časku stavljali na pijedastal. Paralelno smo pripremali elemente za apliciranje na listu nematerijalne kulturne baštine i 2010. uspjeli u tome da je upišemo na tu listu, tako da to je ono što KUD Puračić. 2020. smo upisali, pardon. 2014. smo pokrenuli ovo časkanje kao dio jedne manifestacije koje smo imali i od tada evo 11. godinu zaredom svake godine, čak i u doba COVID-a smo s onim ograničenjima uspjevali da održimo časkanje i prerasta u jednu lijepu manifestaciju, stvarno. Ona nije toliko masovna manifestacija, kažem iz razloga tehnički što nismo u mogućnosti, ali je dobrodošlica za sve one koji žele da dođu, da uživaju, bez obzira takmičili se oni ili ne takmičili. Svaka čast. Vrijeme nas je do sad poslužilo, ja se nadam evo da će i do kraja dana, s obzirom da je nekako i vjetrovito sada. Šta je planirano evo sve danas? Danas je u principu mi imamo pripremu časke, to je već započelo, znači sa kuhanjem, nakon kuhanja ide uzimanje uzoraka, kad se skuhaju te čase, ide uzimanje uzoraka, zapjecanje časki u zemljanim ovim malim časkama u šporetu, s obzirom da je pripremamo u ovim terenskim uslovima, i ocjenjivanje od strane žirija. To je onaj oficijalni dio. Negdje oko podne ćemo imati nekoliko eminentnih prostora koji će nam se pridružiti da pročaskamo o zdravoj hrani, o tradicionalnoj kuhinji bosanskoj. Biće tu profesor doktor emeritus Midhat Jašić, biće tu, ako Bog da, biće profesor Kadrija Hodžić, profesor doktor Kadrija Hodžić, profesor doktor Bašić sa univerziteta u Tuzli također, profesor Romerović, akademik Knizama, Saljefendić, profesor Zvilđić, znači baš osobe iz struke i nauke, što bi rekli. Mi inače već godinama mnoga pitanja smo po pitanju časke i po pitanju zdrave hrane analizirali kroz okrugle stolove, došli do određenih zaključaka, svi ti zaključci se i dalje pripremaju, jer Časka sa upisom na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine je automatski na preliminarnoj listi UNESCO-a, a za UNESCO bez Beli treba još potkrijepiti tim dokazima i ako dođe i kad dođe red, ako Bog da, da ide za UNESCO, da imamo dovoljno argumenta da to možemo i braniti. Vjerujem da ćete uspjeti u tome. Ali evo, kao što sam rekao na početku, znači mi smo već dijelom UNESCO manifestacije. Ova manifestacija će biti na UNESCO stranici. To je za nas, ponosni smo na to. I trebate biti, svaka čast, i želimo vam puno uspjeha u budućem radu. Hvala vama i hvala vam za praćenje i prenošenje ovih naših aktivnosti, prenošenje u javnosti, prezentovanje, tako da narod može da vidi šta to kulturno-umjetničko društvo Puračka radi. I uvijek ste nam dobro došli. Hvala puno. A mi idemo dalje vidjeti evo kako teku pripreme, kako se pravi Puračka Časka. Treba krenuti od početka, pa mi evo krenuli odavdje. Koja ste ekipa, odakle dolazite? Pa ovako, mi smo ekipa mjesne zajednice Puračić. Dolazimo iz Puračića, domaćini, jeste, učesnici svaki puta, je tako. Znači od samog osnivanja, od samog početka, je li tako tu? Od prvog osnivanja smo tu, evo, 11. put. I kako prolazite, evo kako se do sad prolazile, su bile tu neke nagrade? Bilo je osvajanja i zlatne časke, i srebrne, i bronzane, i pa sad smo više onako radi druženja tu dolazimo, nije više nam taj takmičarski dio. Koliko vas ima u ekipi? Ima nas više, samo što neki rade, tako da nisu uspjeli svi doći još tu, ali stići. Ali tu su, uglavnom, bit će kad bude trebalo degustirati. Kad bude gotovo doći. To je ono, ne zahtjeva kad se radi, ali zahtjeva kad se jedi. Sad smo se šalili malo prije na tu temu. Ja kažem, nije fair ovako kad dođu iz Puračića ovdje pa prave Puračku Časku. Pa zna se odmah da ćete pobijediti. Pa dobro, mi to malo osušerimo na naš način, ne pravimo original pa da bi drugi dobili. Dobro, možda bude onda prilike i za nas, evo, za našu ekipu da pobijedimo. Sretno, što se mene tiče, sretno. Hvala puno, evo i sretno imamo. Odakle mi dolazite? Puračićevo. Aha, znači i vi već znate pripremat Puračku Časku. Ima li koja tajna onako neka? Nešto. Da znamo da to potrebimo. Sve ono što samo slušamo Hazima i to je to. Aha. Jeste li po prvi put sad ili? Treći put. Treći put, jeste udruženje neko ili? Fast food korner ovdje. Mi pretečno s Hazimom, donator Hazimovi, eto, i to je to. I to je ekipa, ali tako, to su kolege sve? Kolege, ja, prijateljevom, čerka, zeti, prijatelj, tu smo svi svoji. Porodično, tako? Porodično, jeste. Eto, želim vam puno sreće i da osvojite nagradu. Hvala, bit ću vam nešto. Jesu li ovdje sve lovci ili? Sve lovci, sve lovci do kraja. Nema nikom drugom, jel? Ima bujruma svako. Ima bujrum kogod hoće, jel tako? Kogod hoće, ovo je za društvo, za narod. Ne damo nikom. To je onako pred kamerama, jel da imamo? I onako nema govora. Gotovo ako ko šta donese onda. Onda bujruma pogotovo. Bujruma. Lovačko društvo, je li tako? Ko je predsjednik? Svatovac, Lukavac, a ovo je naš glavni ovdje danas za kuhanje. Ja sam uzu ispred lovačkog društva da organizujem ovo. Lovačko društvo Svatovac do sad nije učestvovalo. Aha, prvi puta vam je? Prvi put, jednom smo učestvovali ko sekcija, jedna bikođe. Na trećem takmičenju, ovo smo sad i nadam se da će ovo sad biti tradicija. Zahvaljujem se ovom prilikom predsjedniku Sejdinović lovačkog društva koji je omogućio da se to organizuje. Svaka čast, ja vidim da ste vi najbrojniji ovdje. Pa jesmo, eto, hvala Bogu da se je oduzeli. Ima još nic, sad će i doći, pošto sam jedna kad bude onaj veliki lonac gotov. 800. Društvo ima 800. Svaka čast, svaka čast. Napas Ozren sutra, ne bojim se. Nego, kakvi ste vi kuhari, da vi meni recite? Boga mi znamo kuhat. Ja smo profesionalci. Slonce. Koliko znate lovci znaju? Ma jaba. Nego vi meni reste, ali vi kuhate i kod kuće? Pa uglavnom ovi mlađi, mi stariji. Namažemo krišku sve. Ma jaba. Ovi stariji, ovi mlađi, oni su sad je, a žene su sad glavne. Sad je drugačije, jel da? Pa joj, vakat prijašnji je bio, ovu. Sad je ovo novatarije nekakve. Blago, sad omlad ne moraju razmišljati, sve im one kažu šta će raditi, zato će dugo živiti. Samo bitno da sluša ženu, jel? Pa ništa, nema podre, dobije sve upute i samo radi, nema se šta sikirat, neće nikad umrijeti. Svaka čast, jeste počeli pripremat se? Boga mi ima jedan tamo, jedan možda su... Aha, posebna jedna za komisiju, a posebno za... Ja, ovo je za nas. Može se nas biti još možda ovoliko... Ona je mali za ocjenu, a ova je veliki... Ona... Ima neka tajna, jel, otprilike kako da pripremite još bolje, da se dobije kakva nagrada? Nema, časka se pravi na jedan način samo. Sve što se ubaci viška, greška. Ja sam ispred mjesne zajednice, na možda 5/4, drugom, ili ne mogu se sjetiti koji je tačno, osvojio prvo mjesto, osvojio nagradu, more bila. Tako ja i ovaj Nedžad, ali smo tad bili u mjesnoj zajednici, jednom smo osvojili tu prvu nagradu. Tako da znamo, iskustva ima. Pa mi smo iz Puračke. Vama je to u krvi, jel' tako? I to je nama u krvi, mi idemo na Časku, kako smo slobodni, ima dole restoran, Kamel, ima Begić tu bio. Prije je bio Munir, ovaj Časka bila najpoznatija i najbolja, međutim tog restorana više nema, taj Munir je rahmetli. Sad je ovo prilika da drugi pokažu. Sad je prilika da mlađi ovi preuzmu, uglavnom je tu sve. Kakvi su mlađi ovdje u lovačkom društvu, jel znaju kuhat? Kako da ne znaju, kako da ne znaju. A obuka, sad će oni doći, oni znaju dobro i jest, sad će oni doći kad... Ništa, morat ćemo doći da snimimo i te mlađe, jel da vidimo kako oni... Ako Bog da dođete pa da vidite kako je ono druže. Svaka vam čast, je to puno uspjeha. Hvala lijepo. Hvala puno. Vidimo 3 godine ako Bog da. Ako Bog da. Eh, dole sami muški, a ovdje same žene, jel tako? Jel vam lijepo? Kako ste mi? Hvala, dobro kako vi. Jeste počele sa pripremom, sa kuhanjem? Pa jesmo, Boga meno, gore stražare, kuhari naši, peče se, krčka se, tako da uživamo u tome. Jesu najbolje kuharice ili? Sve su ono dobre kuharice, na redu svi na redu da kuhamo, zna. Tako i treba, da svako sudjeluje, jel' da? Svako sudjeluje u tome, jes Boga mi. Jel' pitaju za savjet ako treba, evo? Pa što se tiče toga, ima i pita se i za savjete i jedna drugo, nisi ovo stavila, aha, zaboravila, hajde, dodaj. Tako da svako prati i gleda, ali sve u svemu sve su kuharice za 10. Svaka čast. Je li prvi puta pravite ili ste dolazili? Ne, više puta smo tu i svugdje idemo, gdje god ima recimo neka takmičenja. Imaju četenijade, sarmijade, onda halve i ne znam, nema mnogo drugih jela tu. Odazovemo se kad nas pozovu i takmičimo se. Imamo uspjeha u tome, tako. Do duše vi ste tu, je li tako, Gnojnica? Blizu ste nekada. Mi smo Gnojnica, blizu smo mi, jest. Tu smo blizu, nismo puno daleko. Surađujemo, volimo doći u Puračić i volimo Puračku Časku. Toliko sam ponosna na Hazima i njegovo, ovo, uspjeh njegov, da sam sretna iako da sam iz Puračića. Svaka čast. Rekli ste, do sad ste bili na Puračkom Časkanju, jeste osvojili neku nagradu, jeste pokazali sve ovdje? Dolazili smo, nije bilo nekih nagrada, kad smo dolazili, svi smo bili učesnici, svi smo pobjedili, tako da smo svi dobili neke zahvalnice i tako nešto. A bilo je onih prije koji su dolazili, mi nismo, imali smo negdje drugu obavezu na takmičenje, tako da su i oni, imali su tada onda takmičarskog karaktera tu Časki vadu. Vi ste udruženje žena, je li tako? Udruženje žena Gnojnica. Koliko vas ima, evo? Pa nas u udruženju ima 27. Što se tiče toga, postojimo evo 6. godina. Čime se onako prvenstveno bavite? Je li to očuvanje tradicije ili neki ručni radovi? Mogu vam reći, imamo, kako ću reći, 7 u 1. Imamo radionice, čuvanje tradicije, aktivnosti. U mnogim aktivnostima u mjesnoj zajednici radimo, pomažemo, tako da surađujemo dobro i sa predsjednikom mjesne zajednice. Pomogne i on nama što se tiče toga. Imamo radionicu, imamo tu bižuteriju, radimo i to. Nakiti sve. Nakiti je i to je to. Svaka čast, znači korisne i sebi i udruženju, a evo i cijele mjesnoj zajednici. Tako je, jesmo i surađujemo dobro sa penzionerima, pošto mi nemamo svoju prostoriju. Oni su nam ustupili prostor, tako da se tu družimo i tu organizujemo svoje aktivnosti. A svako 7 dana, četvrtkom recimo navečer, družimo se, pijemo kafu, jedemo kolače, pravimo, smijemo se, tako da nam to dođe kao jedna vrsta terapije. I to nam dobro dođe. I dosta znači u ovo današnje vrijeme? Dosta znači druženje pomogne mnogima, a i produžava, vjeruj, vijek života, raspoloženje, smijeh, radost, lijepa komunikacija, lijepo društvo i to. Svaka čast. Evo, želim vam puno uspjeha i sreće danas i da osvojite prvo mjesto. Hvala. A može i drugo, eto da mi prvo osvojimo, može? Može, može. Mi smo sebične. Hvala vam. Hvala, prijatno. Ni za drugo mjesto se nećemo učestvovati. I kako ide? Ko je najvredniji? Evo svi. Evo jedan, evo drugi. Mogu ja ovdje sjesti? More. Koliko ne može. Je li ovo Tarevci, Modrića bješe? Jes, Tarevci. Pa jesu. Je puno daleko do ovdje? Nije. Pa čitava Bosna je mala. Jel da, kad se ima volje i želje da se dođe. Jeste po prvi puta ovdje? Ovo nam je 4. put. Mi sa KUD-om Puračić posebno sarađujemo i mislim, bez imalo uvijanja, ne mislimo mi da smo i kao posebni gosti, ali nama to posebno znači. Zato što te odnose njegujemo i čuvamo i zato smo puni nekakvog zadovoljstva zbog tog druženja, zbog njegovanja prijateljstva i saradnje u svemu. Pa ako to nešto znači, na otvaranju je pomenuto kako je Puračka Časka registrovana na listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa. Slijedom te logike, samo 2 godine iza i mi smo na listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa registrovali Četeniju i Starevaca. I ona je na 26. mjestu u Republici Srpskoj, a na 36. mjestu na nivou BiH. Tako da jedni druge slijedimo i to je ono kako mi u stvari kroz saradnju možemo pozitivno uticati jedni na druge. Svaka čast. Udruženje građana, je li tako? Udruženje građana 4T. Ali ovo 4T, stalno nas pitaju šta je to 4T. E to je tolerancija, talena, tradicija i Tarevci. To su ta 4T. Jesu samo muški ovdje u udruženju građana ili? Danas su samo muški, a kad nam zatreba žena mi stavimo suknje i onda to ne fali ni to. Sva ova udruženja koja su evo ovdje, ona i dolazi i u Tarevci na našu Četenijadu. Tako da se mi poznamo i odmah jutros kada smo došli, jel bili su odmah ti prvi kontakti, o, gdje ste, onda mi gdje ste, Orahovica, gdje ste, ne znam, nija ostala mjesta, tako da mi je drago kad vidim ovako udruženja. Već je tu i uigrana ekipa, je li tako? Pa jest, ovo malo jest, malo starija ekipa, pokušava da je prenosimo na mlađe. Prošle godine je bio mlađi jedan radio, što ja danas radim, mislim mlađi od njega, ja sam malo stariji od njega, međutim evo on je danas na terenu, posutan, pa onda je evo pripalo meni da ja eto budem kao neki taj glavni majstor. Vi pripremate i Puračku Časku, a i nešto za sebe, je li tako? Pa dobro, evo ovdje je malo roštilja. Ovdje djed je malo nam gljiva, malo tako priredio. Domaćini su se isto potrudili da nam izađu susret. Evo i mi smo malo, ono da nam je malo starinskog jela pa smo uzeli ovčijeg sira, malo ono sa Bašića. Tako da pokušavamo evo da nekako i u tradiciju i da prenesemo i da jedemo nekako ta stara jela. Da se prisjetite malo i djetinjstva, je li tako? Pa jest, jest, u jednu ruku jest, mislim ovo jest, ova tradicija i stvarno tamo kada je Hazim se obraćao, malo prije je Hazim ne vratio baš kod nas, jel, rekao kako je Časka dobila na UNESCO da će ići, da treba da ide u, ne znam, u neku tamo daleku zemlju. Mislim, to stvarno, i to je očuvanje će biti Bosni. Sto ovakve više druženja, očuvanje Bosne i Hercegovine. Mi smo iz entiteta Republika Srpska, da se razumijemo. Mi dolazimo iz opštine Modrića, ali mi evo tamo pokušavamo da održimo tradiciju, staru bosansku tradiciju. Tako da mi jesmo tamo bošnjačko povratničko mjesto i mi pokušavamo okupiti 44 ekipe na Časki. Evo i održavamo i taj sajam, ove godine smo održali 15. međunarodni sajam ruralnog stvaralaštva, tako se zove sajam, gdje su nam glavni gosti bili KUD Puračić. Svaka čast. Glavni gosti. Cijelovečerni program je pripao kulturno-umjetničkom društvu Puračić. Svaka čast. Znači dugogodišnji prijatelj. Jeste. Ja vjerujem da ćete danas osvojiti neko možda od prva 3 mjeseca ili vam nije bitno? Da, apsolutno nam nije bitno. Apsolutno nam nije bitno. Što kažu, ne mere zagorit, loži vatru, najbitnije je to. Eto, moram ovo snimiti, ove gljive. To je Starevca. To je baš u Tarevci. Kako se one zovu? Sunčance, jel djede? Sunčance se zovu, kod nas se zovu kozari. I vi ste stručnjak u tome, jel tako? To jedem ja 35 godina. Jedne vrste koje poznajem, to berem, a koje ne poznam, ne berem. To je do jednom, pa do jednom je i živit. 35 godina bi svi odozvao. Ja ne radim ništa, ja samo pećem, oni jedu. To su jako dobri. Kakve su ukusa? Sočne su, lijepe, imaju okus lijep. Nježne su, jako su nježne. I mora se, ne smije se pripjeći, znači mora malo da para. Sam ih ubije i onda se mogu jesti. Jaja sam spominjao. Sad razmurti jaja, pa jaja kao pohovanja, ali pohovanje je pravo sa brašnom i jajima. Ali ovo samo u jaja da malko dobiju odozdo hrskavost i to se zapeče i to se jede. I to je pravi specijalitet iz Stareva? To za mene, ne znam, i moje, eto, družnu moju. Ti je svima liči na ananas. Dobre. Svaka časam. Hvala vam puno. Ja ću borije kući, pa sutra provodim. Evo, ja pečem, oni jedu. Ja nemam vremena ni da rakicu potegnem. Znači, tebi je pripao najteži posao. Pa nije ovo baš najteži posao, nego... Pa dobro, peć i gledat, a ne jest. Dugo trajno, pa gledat... Mogu ja samo, eto. Može usput, da ne vidim. Kad se dopati. Dobro, hvala vam lijepo, Ivana, živjeli. Edine, s obzirom da si super šef, imamo li mi kakve šanse ovdje da pobjedimo? Ja sam super šef, pa ne znam, ja sam prije nego što bilo što kažem da pozdravim gledalce Tata Brade i drago mi da smo danas ovdje skupa, jeli, pozdravljam vaše kolege, Adna nam nije danas došao. Nekad doće drugi put. Čekam ga ja ove jeseni ponovo dole u Brki da pravimo novu emisiju, sad ovo kad kreću ove, obzirom da se bavim poljoprivrednom, odnosno poljoprivrednom proizvodnjom povrća plasteničkom i prerađevinama od povrća i voća, tu su nizimnice, znate već šta, pa je on mene obećao, negdje smo se sreli ljetos na jednoj manifestaciji, da će doći da to zabilježim našom kamerom. A ja sam danas, ja sam u stvari ovdje evo 9 godina na ovom Puračkom Časkanju. Hazim, organizator, nikad me ne zaboravi, jedino prošle godine evo zbog tog televizijskog takmičenja nisam bio u mogućnosti da se prijavim da kao učesnik, a ove godine sam evo odlučio da dođem. Zato ja pitam da li mi imamo kakve šanse, evo, s obzirom da si super šef, kako da pobjedim? Ja nisam pobjedio u super šefu na Haja televiziji, ali sam svakako ušao u tu super finalnu sedmicu. Kod naroda sam sigurno pobjedio jer su mnogo navijali za mene i tako da, eto, jednostavno nacija me je zavolila i postao sam im omiljan i kao takmičar i kao učesnik i... Evo me danas ponovo ovdje, pa vidjet ćemo šta će nekako biti. Malo smo danas kasnili mi iz Brke, mislim da smo najudaljeniji odavlja od svih ovih ekipa. Ipak, skoro 100 km odole do Posavine i tako. Pa vidjet ćemo kako će kolega, imenjak i prijatelj Edin Peštalić je danas tu zadužen za roštilj. Dođite nam na roštilj malo kasnije, da nešto malo i gricnete. I zadužen je za vatru, ja samo opet pregledam tamo kao super šef kako ide ovo krčkanje. Nadamo se da ćemo stići na vrijeme, onako da ispoštujemo sve ostale. Pa trebali bi. Ali kako je do sada išla evo priprema? Pa, obzirom da sam pomenuo da sam već 9 godina ovdje, ove sam godine prvi put kao samostalni kuhar. Ranih godina sam bio ekipno, je bilo takmičenje i dolazili smo kao grupa kulturno-umjetničkog društva iz Brke. KUD Osman Rešidović vrlo pozna, zna vaš kolega, a ove godine sam odlučio da se samostalno takmičim. Jel očekuješ onako da će to biti dobra Puračka Časka? Nije, nemam uopšte taj problem u glavi. Važno mi je da učestvujem, da uzmem učešće, da se družimo, da mi ostane lijepa uspomena, a gospoda komisija tu, on će da odluče šta se njima sviđa i ko je po njima najbolji. Eto, ja nadam se da ćeš uživati danas i da će ti biti lijepo. A hoću, služi nas vrijeme, hvala Bogu, iako su najavili u subotu kišu, evo, super je, malo hladovine, malo vjetar pravi problema, ali to ne bi on bio vjetar kad ne bi pravio probleme. Mislim, ide nam na ruku. Sve je super, super šef, super program, super druženje i to je to. Svaka čast. I vi ste super kao ekipa i dođite nam opet. Hvala puno. Hvala vama. Vidimo se. I ovdje još jedna ekipa koja je u pitanju. Pa ne znam, evo ovaj gospodin ovdje je glavni. Ko će nam reći malo o druženju ovdje? Auto servis Aladin, to je glavni i odgovorni. Pa evo, tamam, auto servis reče, znači da ne znate samo auta popravljati, nego da znate praviti časku, ili tako? Naravno. Jeste tu najbolji? Do sad jesmo bili, eto, odnijeli smo 3 pobjede do sad, za ovo 10 puta. Pa sad prelazi u tradiciju, 11. puta. Pa pored toga što popravljamo automobile, jel, znamo li skuhati nešto? Jel se kuha i kod kuće, a moram odmah pitati? Pa slabo, slabije, zato je zadužena gospođa, a mi popravljamo automobile. Ali ako treba ovako neko kuhanje, nešto na kašiku, onda... Degustiramo kod kuće. Ali evo, dobri ste, vidim, kako kažete onda suprugama, evo, pobjedili smo, ali ne bi baš kod kuće kuhao, jel? Pa dobro, hajde, ovo je samo, kako bi rekao... Za svoju dušu, jel? Ja, za takmičenje. Svaka čast. Jel imate neki možda tajnu neku, kako da pripremi se nešto posebno? Nema ništa, mi to stavimo i pustimo sve samo da radi. Znači ne trudimo se puno, ja. Treba šta dodati, malo soli i to i to. Odakle ste rekli da ste? Iz Puračića. Pa dobro, vama je to, ko što kaže, u genima, u krvi. Pa jeste, zadnjih, koliko meni, 4-6 godina, uvijek je se spominjala ta časka, uvijek. Jel se pripremala u porodici? Jeste, uvijek. Evo da pitam i ovog najtišeg ovdje kolegu, jel se i kod vas u porodici priprema Puračka Časka? Pa jes, mati, jest. Od malih nogu se nekako, jel tako i jelo? Mati inače kuharica bila i jest. I kakva je, jel bolja Puračka Časka od mame ili ovu koju vi pravite? Najpoznatija, naša. Svaka čast, eto, puno sreće i uspjeha vam želim. I dosta još napravljenih i Puračkih Časki, a i popravljenih automobila. Hvala. Da dokažemo, jel tako, da i majstori znaju? Ja, da znaju. Svaka čast, hvala vam. Evo nas ovdje i kod pekare Klas, Devetak, jel tako? Dobre, kako ste vi? Kako ste nam? Evo, dobro je. Jeste se umorili? Pa nismo, mladi smo mi, nismo još ostarili, dobro je. Dobro, ja vam, evo glavna... kuharica, a ona daje intervju, a ovo možete samo slikati. Možete vidjeti malo ovako ovdje, malo, vidite kako se krčka ovo meso, ovako ovo je dagarin, lijepo je. Evo to je to. Svaka čast. A tam je naša glavna šefica, pa će ona vama reći sve što treba, ja tu sam pomoćnik. Nas danima i to kako se priprema. Imamo i moj gazda, evo ga, ovo tu od Brko, on sve zna kako se pripremio, ne da meni da neke recepte, kada ja pričam koji je recept, on kaže nemoj ti pričaj, ja ću. Ovo je to kako ćeš ti pričati, ti nije nikada bolje. Morat ćemo otkriti to, ali da vidimo evo kod šefice, jel tako? Kako ste? Hvala, kako ste vi? Vama inače idu, jel tako, proizvodi od brašna, tako peciva, kako se snalazite onda sa mesom i kuhanjem? Pa i tu se snalazimo. I tu ste najbolji, jel? Pa prošle godine smo bili najbolji. Svaka čast. Pa ne znam, nadamo se nekog nagradi, ma bitno je druženje. Jeste već drugi put, treći ili jeste od samih početaka? Od samih početaka. Svaki put je neka nagrada, svaki put je neko mjesto od prva 3. Svaka čast, znači da ste dobri u pripremi. Pa eto. Koje je mjesto ovdje, Lukavac? Devetak. Devetak. Jeste li rodom možda iz Puračića? Jesam iz Puračića, jes. Zato i jest ta pobjeda. Jest, moj otac bio ugostitelj dosta godina. I eto, naslijedilo se i recepti i sve. Primijetila sam ja ovako u razgovoru da obično ovi koji su iz Puračića kažu osvoji prva ta 3 mjesta, pa rekao to je sigurno... Pa sramota bi bilo da ne osvojimo. Bude nekad i neki gosti koji osvoje, ali sramota bi bilo da mi ne osvojimo nikakvu nagradu. Svaka čast, je se pripremalo ranije u porodici ovo? Pa jest. Sad vam kažem, otac je ugostitelj bio tu u čaršiji, iz čaršije smo i uvijek se časka spremala. majka Nana ili samo otac? Pa njegovi su recept, je ta. I mama bude inače tu pozovu, ona bude u žiriju. Aha. Svaka čast. Eto da dokažete, jel tako, da ste svestrani i da možete sve napraviti. Jest. Sve što treba. Sve što treba, jest. Ovdje je cijela ekipa, je li tako? Jest, imamo malo gosti ovih iz Gračanice, oni su došli ko Gračanlije, ko gosti, da vide kako to kod nas ide. To smo mi tu takmičari. Kolegice? Pa jes, rodbina. Većinom je naša rodbina i tako, eto, oni nam pripomažu. Supruga nema, on je trenutno u tom poslu, nekom drugom, stiće valjda i on. Ima li kritičara, da odmah pitam? Pa ne znam, vidjet ćemo. Niko mi do sad nije ništa rekao, pa... Znači, do sad ih nije bilo, što najbitnije. Nije. Eto, nadam se da ih neće ni biti. Pa nadamo se. Svaka čast i puno uspjeha i sreće. Hvala puno. Evo nama ovdje momaka iz Banovića, ili tako? Jeste Varda, Planinarsko društvo Varda iz Banovića. Kako ste mi? Jeste se umorili? Pa nismo se umorili, nema se ovdje umoriti. Ovdje se samo mogu umoriti oni koji smatraju da su umorni. A mi ne možemo samo zato što smo mi ovdje. Ovo je 11. manifestacija, 11. godina samog početka. Mi smo ovdje zajedno s Hazimom i uvijek smo učesnici ovog takmičenja. Između ostalog osvojili smo sve te nagrade, samo prvu nismo osvojili još to. Ali uvijek osvojimo svake godine prvu nagradu u druženju i sklapanju prijateljstava. Tu smo dobri, to obavezno to odradimo i tu smo dobri. E sad se nadamo da ćemo i ove godine uspjeti u osvajanju velikih prijateljstava, da ne bude ono gledanje poprijeko. A što se tiče samog druženja, to je uvijek bilo. I treba tako, mi smo primijetili da nema toga onog gledanja poprijeko, to je ovdje... Nekako, svima je želja samo da se druži. Ne, mi se družimo sad ovdje i nama je drago što smo učesnici, drago je što je Hazim postigao te rezultate, što je došao na UNESCO-vu listu, što će se proglasiti, to nam je drago, zato što smo i mi dio toga svega i nadamo se da ćemo ostati, što kaže Bože zdravlja, da ćemo ostati i dalje dio toga, dio ove manifestacije koja se održava nekad u parku, nekad na ovom izletištu, zavisi kako gdje. Ja vam želim samo puno sreće i uspjeha i da se vidimo ako Bog da i dogodine. Pa nadam se, da ćemo se vidjeti. Ajde što se slušamo na ovaj kanalu posebno sa ovaj... Jer ja imam, vi ste bili sigurno, možda je vaša ekipa bila, ta brada bila je kod mene u Zobiku. I oni su snimili jednu emisiju, veliku reportažu gore koja ide već, prikaze više puta. Ništa, doćemo mi opet da to ponovimo. Izmijenilo se ono, jel de? Ja, ali doćete vi kad bude naša manifestacija, pozdrav proći, kad bude jedno 4-5 hiljada duša na onom lokalitetu Zobika, a ja ne znam, čini mi se da ste vi bili, ste vi dolazili prije tu gore? Nisam, vjerovatno je neka druga kolegica, ali svakako nas zovite, evo, kad bude to. Bujrum, nema nikakvih problema. Dobro, došli. Hvala vam puno. Prijatno. Poštovanje, kako ste? Dobro, kako ste vi? Dobro nam došli. Hvala, mogu sjesti? Može, naravno, izvolite. Je li ovo najmlađa ekipa? Pa, ne bi... Možda je najstarija. Ne bi se kladila da je najmlađa. Pogledaj po broju tamo, ono 47. Ali otprilike jedna od ekipa, evo odmah ću se pohvaliti, prije 2 godine ova ekipa je odnijela pobjedu na časkanju. Ne nadamo, mislim nadamo se, uvijek se nadamo, ali... Kuhanje časke se usavršava iz godine u godinu, tako da će i danas neko da slavi. Kako kažu, godine su samo broj, je li tako? Bitno je kako se čovjek osjeća i da li je danas najvrijednija ekipa ili nije? Pa, trudimo se, to je jedna klasika. Borimo se. Suština svega ovoga danas je druženje, znači pozitivna energija, druženje, jednostavno se sreću poznata lica, dragi prijatelji, draga udruženja i to je suština svega ovoga i ljepota u svemu ovome. I naravno hvala našim organizatorima. Svaka čast. Evo da mi malo predstavite svoje udruženje. Da, mi smo ovdje nas troje, trenutno smo troje, a inače nas ima više, iz Planinarskog društva Sloboda 47 Lukavac, učestvujemo tradicionalno na Puračkom časkanju, znači uvijek dolazimo, uvijek se odazivamo i s dragošću učestvujemo i služimo se i lijepo jedemo, družimo se i tako. Sve je u svemu super, jel' nema? I da vam bude, evo, i narednih godina tako. Hvala, hvala lijepo. I na leđima. Nekad smo samo živi i zdravi i neka ovakvih manifestacija, ovo je zbilja jedna prelijepa stvar. Svaka čast. Hvala vama što nas pratite, hvala vama i vašoj RTV kući koja nas prati, uvijek ste dobrodošli i tako. I dođite, kroz 1 sat će biti degustacija časke, dođite da ručamo. Izvolite. Hoćemo svakako, hvala vam puno. Hvala vama, hvala vama. I evo nas kod ovdje, nama je po redu zadnja ekipa, ali ja vjerujem da ste vi prvi ovdje, jel da u svemu? Jel' tako? Nadamo se. Biće ako nije, jel' tako? A šta mislite po godinama kad nas vidite, jel'? Pa ne znam, ja ne smijem pogađati. Aha, okej, nije to zahvalno, nije. Godine su samo broje. Jeste, upravo sam malo prije rekla, godine su samo broje, jer ako je neko onako aktivan, ako se trudi, radi, jel' tako, nije bitno koje su godine. Vi ste upravo aktivno starenje, jel da? Da nije ono kad se stari pa sve je teže i teže, nego da se pokaže, evo, da se ima snage, da se može doživjeti 100-tu, jel? Ako Bog da. Jeste, trudimo se. Jeste nam po prvi puta ovdje ili? Ja sam prvi put ovdje. Ne, 3. put smo. Kao udruženje ste po 3. put? Kao udruženje smo po 3. put ovdje i oduševljeni smo i zadovoljni smo i nadamo se dok nas bude zdravlje služilo da ćemo učestvovati i narednih godina. Ovo je jedna predivna manifestacija pošto predstavlja i Tuzlanski kanton i šire, da smo mi se odlučili da i mi učestvujemo bez obzira na naše godine, trudimo se i trudit ćemo se i dalje i imamo velika očekivanja jer smo došli sa velikim optimizmom i sa željom, Boga mi, da pobjedimo. Eto prvi koji kaže hoće da pobjede. Ovo vam je prvakinja iz 2022. Aha. Znači pobjedili ste. Jeste. Pa ili ima neka tajna kako to pripremate? Hoćete nam otkriti? Neće, ne otkrivamo. Rekoše nam svi da se Puračka Časka nekako na isti način priprema, ali eto opet su tu nijanse koja je ukusna. Nijanse, mora od kvaliteta mesa, kako se kuha, koliko dugo, ne smije ni prejaka vatra, ni preslaba, sve to mora biti umjereno, ne smije previše vode, gustina mora biti. I upotretom i mora da se to osjeti, ne da se raskuha, nego da ima i svoj ukus i gustinu. Kvalitet mesa odlučuje i eto, Boga mi, i ovi stručnjaci koji kuhaju. I možda nešto tajno iz džepa, ko zna. Prije, dok se pravilo, prije 30 godina nije bilo ni vegete, nije bilo ničega. Tako se pravila. Skromnije je bilo. Ne skromnije, to isto ostaje časka. Samo što je to obična mesna čorba. Zapečena, koja je u zemljanim malim časama, prije se kuhala u časama. Jer tu nema masnoće i ništa. Eto, to je to. Svaka čast, kako kažu ono kad se kuha odokativno, to je nekako najteže, jel' tako? Jeste, najteže. Mi se potrudimo ovako, mi stavimo malo veću količinu da i naše goste možemo poslužiti poslije. Što mi dobijemo mesa, mi još dodamo toliko i taman. I onda kuhamo. A nekad ispadne i dobro. Pa eto, nadamo se. Mislim, sa malo šale mi smo došli da učestvujemo. Nama je bitno da učestvujemo, da se družimo, da smo izašli. Uglavnom, mi smo samci koji živimo sami i nama jako puno znači da smo mi na ovako jednoj manifestaciji i da možemo još uvijek se predstaviti, eto, ko osobe 3. životne dobi, a ako pobjedimo bit ćemo presrećni, ako ne pobjedimo opet ćemo biti sretni što smo učestvovali. Svaka čast, eto vidimo se ako Bog da do godine, je li tako? Ako pobjedimo javljamo se UNESCO. A i vama želimo sve najbolje i vašoj televiziji, puno uspjeha u radu, a vama ponajviše zdravlja. Hvala puno. Super, gledamo vas često. A Tata Brada, a gdje vam je oznaka? Nigdje nisam vidjela. Pa mi smo danas učesnici. Ja bi se ozbiljila. Ja bi se ozbiljila, pa onda ono kao pozdravljam. A i mi danas učestvujemo, pa moramo da otkrijemo ovako tajne sastojke, da osvojimo nagradu. Najveći sastojke. Bez lažne skromnosti. Onaj ko bude najbolji nek pobjede, ali eto želimo vam. Hvala puno. Nama je to onako u šali da kažemo, ali bitno je da smo došli da se družimo ovdje. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam. Ja od bronzanih časki neću gledat, možda ima razlike u nekim bodovima, iako je, ima, evo ovako, najviše 64 boda, ta bronzana časka koja je dobijena, osvojila je ekipa sa brojem... Dva su ista broja, to ima dva ista broja. 11, 22... 22, 33. 11, 22. Broj 22. Kazimira, bravo. Dakle, prva bronzana časka na ovogodišnjem časkanju. Čestitamo. 27. Vijeće mjesne zajednice Puračić. Čestitamo. Bronzana koja zlata vrijedi. Odnosno ekipa koja ima broj 15. Wow. Ekoronilačka grupa invalida. Ovo su ženska posada. Čestitamo. Odlična časka, ja sam ju probala. E sad ulazimo u one tri koje su malo vrednije, odnosno vrednije napis na njima, plaketa ista. Srebrne imamo znači dvije i ono što je interesantno, isti je broj bodova, ne moram se pratiti koje će prve čitati. Ukupno su osvojili 66 bodova, znači samo 2 boda više od onog trećeg. Zato vam kažem, svi smo mi pobjednici, ba to je sve upije reka. Evo krenut ću od ozgo koja je prva ekipa, broj 16. Bravo, udruženje žena Gnojnica iz Gnojnice. Srebrna časka. Čestitamo. Bravo, Tomčije. Broj je, odnosno, ja rekao sam već, 66 bodova osvojila je ekipa iz Srebrnu časku, ekipa koja ima broj 7. Oni iz Njemačke dovedu pojačanje da naprave časku. Nešto menso ima u tim svojim začinima, jer evo žiri je ponovo bio potpuno drugi žiri, tako da ja sam gledao današnji radar na telefonu, vremensku prognozu. Cijeli dan je pored nas išla kiša. Znači cijeli dan. Tako, hvala dragom Bogu. Evo 11. puta držimo časkanje i uspjevamo ga održati do kraja bez kiše i to je ona prva zahvalnost koju trebamo imati. I svaki put šta god održi ako nema kiše. Hajde još jedna fanfara pa ćemo danas. Mislim, stvarno nema šta, 5 članova žirija i 5 članova žirija da maksimalan broj bodova, 15. A to je ekipa koja ima broj 20. Ja ću kazati, ljudi će zaboraviti što ste rekli, zaboravit će i što ste učinili, no nikada neće zaboraviti kako su se osjećali zbog vas. Eto, ja ovim ću završiti. Hvala lijepo.